Čepo čilim, ne pod čilim. Udruženje Green Art vas poziva da kreativnošću pobjedimo otpad, da pokažemo i dokažemo kako otpad može postati umjetnost. Hajde da zajedno tkamo čepo čilim i plastične čepove sa raznih ambalaža, raznih boja pretvorimo u najljepši bosanski čilim. Tajna uspjeha čepo čilima je u vašim rukama, ekološkoj svijesti i volji. Samo zajedno možemo popraviti ovo što radimo našoj planeti. Čepo čilim, ne pod čilim. Moja ideja kao grafičkog dizajnera, kao umjetnice je bilo da ovu klupu prostrem jedan naš bosanski čilim. Ovdje imamo stilizirane šare koje su autentične i koje su jako često zastupljene na bosanskom čilimu. Prije svega poslati poruke da izradimo jedan pravilan odnos za uklon prema očuvanju prirode i okoline. U tom smislu evo danas iza mojih leđa evo imamo jednu umjetničku instalaciju koja upravo šalje te poruke. Mi ovdje recimo imamo zaista jednu snažnu poruku, a to je da smo kroz ekologiju uspjeli da promovišemo i našu kulturnu baštinu.